Dobrodošli na Maloga Zmaja. Nebeska šetnica na Biokovu s pogledom na Makarsku rivijeru što oduzima dah. Prvo natjecanje djevojačkih klubova i premijerni prijenosi finala uživo na Hrvatskoj nogometnoj televiziji samo su neke sjajne novosti s kojima nas je počastio 12. međunarodni nogometni turnir Mali Zmaj 2021. S domaćinom Hrvatskim radničkim nogometnim klubom Zmaj iz Makarske, naša je televizija zajedno stasala i upisala neke povijesne trenutke. Prvu reportažu od osnutka medija s proljetnog turnira 2016. slavlja rođendana HNTV-a. Humanitarku kada im je u ljeto 2019. izgorio autobus s kompletnom opremom 40-ak mladih nogometaša i još mnoge trenutke koji su učinili da poslovno partnerstvo preraste u prijateljstvo. Željne novih susreta nakon 1,5-godišnje pauze zbog pandemije, kada smo samo iz daleka pratili online turnire, HRNK Zmaj dočekao nas je u novom ruhu. S novom rasvjetom oko glavnog terena s prirodnom travom, svim zamijenjenim sjedalicama na stadionu, renoviranim klubskim prostorijama u sklopu gradskog sportskog centra i muralom na ulazu posvećenom po mnogima njihovoj najvećoj zvijezdi Alenu Bokšiću. Vrijedni ljudi Zmajevi tako su dolično proslavili 100-godišnjicu svoga kluba ljetos, na čemu im ovom prigodom čestitamo. A najljepšu feštu svakako su im priredili mali igrači i igračice, njih preko 1000 iz 3 države, koji su u produljenom vikendu od 23. do 26. rujna u Makarskoj i susjednim Tučepima pokazali talent zbog kojega imamo razloga veseliti se nogometnoj budućnosti. Neki novi klinci i dobro nam poznati, samo za glavu viši od posljednjeg viđenja, dokazali su nam kako se tijekom zaključavanja kvalitetno radilo, ali svi smo se zaželjeli druženja. Započeli smo ga u šetnji parkom prirode Biokovo s našim najmlađim domaćinima, malim zmajevima i donedavnom zmajicom. U Zmajama je bilo stvarno super, nisam se mogla razdvojiti od kluba jer je bilo stvarno super i treneri su stvarno dobri, ali osobno najbolji trener mi je bio trener Darko jer ako ne bi bilo njega ja ne bi bila sad gdje sam trenutno, a sad sam došla u ŽNK Hajduk i cure su stvarno super i trenerica Kristina Skejić i Tamara Benković su mi super trenerice. Pa sada trenutno pratim ženski Paris i Real Madrid. Igračice? A igračice, pa ono, možda Alex Morgan ili Jordan Hunti, nima nešto tako. Pa imam veliku podršku od obitelji od početka do sada. I od babe i od mame, svako me podržava i dide me stalno vozi na treninge i stvarno super. Na školu ovako je jako dobro, malo je strašno, nije ništa puno. A za Makarsku mogu reći da je jako dobar grad, da ima puno turista i počini mi se da je dosta njih navijača i da se može navijati. Kakva su ti očekivanja do završnice? Može li se osvojiti kakva medalja? Ja mislim da može. Lijepo mi je ovdje na Skywalku, lijepo mi je ovdje glatavi pogled Makarske i Tučepi. U Makarskoj mi je lijepo, uvijek se zabavljam, imam prijatelje i a turniru, ono, svaki turnir mi je dobar, pa volim turnire i tako to. Kakva je dole konkurencija, kako se igra? Pa dobro, što je bolja konkurencija, meni je draže, više me tjeraju da se potrudim i nadam se uvijek nekoj medalji. Kako bi pozvao turiste da dođu u Makarsku, što bi im rekao da dođu vidjeti? Pa rekao bi im da je Makarska lijep grad, da ima puno hotela, da su plaže lijepe i da se mogu lijepo zabaviti ovdje. Na oko pola puta prema najvišem vrhu Biokovskog planinskog masiva Svetom Juri, vlastitim očima uvjerili smo se da je Skywalk Biokovo s pravom postao jednom od najvećih modernih turističkih atrakcija Hrvatske. Zbog prekrasnih vizura sa staklenog vidikovca, kamo god pogledao, nama je u kulisi od modrog neba i mora prigodno najzanimljivije bilo vidjeti kako na nogometnim igralištima otpočinje zagrijavanje, pa smo pohitali pogledati koga tamo ima. Među gostima svakako treba istaknuti dolazak Hrvatske velike četvorke, jer na turnirima mladeži ekskluziva je to koja se rijetko dobija, a po jedan mali derbi svaka je međusobna utakmica. Lijepo nam je, došli smo jučer, lijepo smo se smjestili, za sad uživamo, lijepo nam je. Došli smo ovdje na turnir kao najmlađa generacija
i pošto smo u svojem prvenstvu dominantni, došli smo ovdje vidjeti kakvi smo u odnosu sa drugim momčadima, sa starima. Drago mi je da smo ove godine ponovo ovdje, s obzirom da prošle godine se turnir nije uspio odigrati zbog COVID-a. Mi smo kao i prethodnih godina prisutni tu sa dvije generacije, jedna generacija U11 koja igra u svojim uzrastu, mi smo ovdje u U14 kategoriji, iako smo došli sa ekipom U13, to znači da smo godinu dana mlađi. Tako da smo došli na neki način ovdje vidjeti kakvi smo u odnosu na djecu koji su godinu i pol dana starija od naše ekipe, koja naravno u svom ovom prvenstvu koje igra u Zagrebu maksimalno dominira. I jednostavno malo nas interesira kako to izgleda kada naiđemo na malo veće, čvršće i stabilnije protivnik u odnosu na ono što imamo u Zagrebu. Ovaj turnir je super, dobre su ekipe, hotel je super, dobro smo se smjestili, jučer smo išli na večer u grad, bilo je super. Kako je konkurencija? Pa dobra je, Hajduk, Rijeka, ima dobrih klubova jako i bit će teško osvojiti ovaj turnir. Iznenada mi je čast i zadovoljstvo svake godine se odazvati na ovaj jaki međunarodni turnir. I evo današnji dan je dobro prošao s dvije pobjede i nadamo se da ćemo nastaviti sutra tako. Turnir je odličan, puno jakih ekipa, tako, sviđa mi se, odlični dečki su ovdje, talentirani i tako. Što se radi kad se ne igra nogomet? A u sobi smo i tako, zezamo se, družimo se, igramo karte i svašta drugo. Prije svega zahvalio bi se organizatoru na pozivu, stvarno ovaj odlično organiziran turnir i ove godine evo poslužilo nas je i adekvatno vrijeme da možemo odraditi taj turnir. Prije svega mislim da je to za ovu generaciju, znači u 14 godišta svih klubova koji ovdje nastupaju, jedna odlična provjera za nadolazeće sezonu, to jest HNL natjecanje, gdje onda ti dječaci u biti imaju kroz natjecanje mogućnost susretati se s najboljim ekipama i u biti odmjeravati snage i kvalitetu svoju. Evo. Dobro igramo i dobri su navijači. Što se radi inače ovdje po Makarskoj u Tučepima? Igramo nogomet i to je to. Momci su odlični, ovo je nova generacija koju sam preuzeo tek na ljeto. Drago mi je da smo opet ovdje nakon ovih problema sa koronom i nakon godinu i pol dana. Vrijeme je dobro, turnir je uvijek organiziran na vrhunskom nivou. Vidim da su ekipe i ove godine i Dinamo i Osijek i tako. Mislim da ćemo provesti ova lijepa tri dana ovdje, da ćemo sve od sebe da napravimo šta bolji rezultat. Dinamo, Osijek, Rijeka i Hajduk vječni su mamaci za ostale ekipe iz zemlje i inozemstva, koje uvijek rado odmjere snage i adute s nadama iz naših najkvalitetnijih nogometnih škola. Nekima iz susjedstva to je i ovaj put bio veliki motiv da unatoč COVID protokolima doputuju preko granica u Makarsku. U Makarskoj je veoma lijepo, tu smo u lijepom hotelu, ljudi su dobri. Ja nastupam za klub Stari Aerodrom, dolazimo iz Podgorice, imamo veoma dobre trenere. Kakva je konkurencija u Makarskoj? Velika. Veoma jake ekipe, Dinamo Zagreb, Hajduk, veoma jake ekipe. Konkurencija je velika. Naš klub je možda i najmlađi na turniru, mi smo osnovani prije 6 godina. Počeli smo samo s najmlađima, sa djecom od 6 do 10 godina, vrlo brzo je već nakon 2-3 godine. Osnovali smo i prvu generaciju koja je igrala na veliki teren, sad već brojimo 5 generacija koje igraju na velikom terenu, brojimo oko 400 dječaka, bezbroj trenera koji rade danonoćno sa dječacima i nadamo se da ćemo ubrzo i osnovati prvu seniorsku ekipu i to su neki planovi za budućnost. Bilo je super, vozili smo se 8 sata i evo došli. Reci mi kakav ti je dojam ovdje, ljeto, more, Makarska, nogometna lopta, evo što ti se sviđa tu? Jer je more i mogu da plivamo i to. Kako je konkurencija? Jesi li možda pogledao nešto od utakmica? Pa jesam, momci su dobri, trudiju se, gaziju, šta da kažem. Mi se trudimo, ja mislim da u Sloveniji je bilo loše nego u Hrvatskoj, jer mi smo bili kod kuće 3-4 mjeseca. Tako, radili smo samo preko interneta i tako, ali hvala Bogu, za sad se možemo vratiti, volimo doći ovdje. Prošli put gubili smo u finalu, tako da imamo dobra iskustva i pa nadam se da ćemo znači, svakog godine doći. Bili su tu i neizostavni suosnivači i suorganizatori turnira, predstavnici Jadrana iz Tučepa. Većinom trener održi neki govor i... Ne, ne ja tu šta puno.
određen neki govor trener i pošalje nas doma. A ti kao kapetan? Ostanem zadnji, kako da to sada kažem, popričam s trenerom sve što bi kapetan treba napraviti. Poklopilo se da sam ja bio jedan od onih koji, kad smo krenuli u organizaciju ovoga, i tada su nam po uzoru na turnire i u Hrvatskoj, na primjer Kvarnerska rivijera ili po Europi, to nam je bila vodilja da i mi organiziramo ovdje i iz godine u godinu taj turnir raste i evo sad je došao na jednu pristojnu razinu. Prošle godine je možda korona utjecala naravno da se i ne odigra, ali mislim da će u budućnosti rasti i dosegnuti razinu jedne Kvarnerske rivijere. Cijela je obitelj tu, ima još jedan koji je glavni među nama, to je donedavno bio trener Varteksa, igrao Hajduka. I ovi već nasljednici, ovi mali, već su tu, jedan je već unuk u Hajduka, dva su gore u Zagrebu, žive i treniraju i tako. To je normalno, nam je nogomet, skoro pa sve, normalno uz obitelj. Dok se natjecanje zahuktavalo, a dječaci i djevojčice igrali od rane zore do kasne večeri, mi smo o perspektivi grada Podno-Biokova, sportskoj, turističkoj i sveukupnoj, popričali s čelnim ljudima Makarske. Radišna i samozatojna dogradonačelnica Antonija Radiš-Brkan pozorno je pratila da sva organizacija projekta protekne u savršenom redu, a dotle je pred kamere stao gradonačelnik. Iz svog ureda izašao je da nas provede starom gradskom jezgrom i najstarijom ulicom Kalelargom, pokazujući usput ljubke lokale s tradicijskim obrtima čiji razvoj potiču. U ambicioznim planovima nove gradske uprave potica je dobio i HRNK Zmaj, a dobili smo i neke ekskluzivne informacije o planovima za budućnost. Nama je inače prošle godine bila dosta lošija turistička sezona, nekako je sve stalo sredinom 8. mjeseca. Ove godine smo se dodatno potrudili, čim smo na neki način osvojili vlast, krenuli smo u maksimalno spašavanje sezone i evo rezultati toga se vide. Što se tiče samog turnira, nama je uvijek drago i to je jedan od selektivnih oblika turizma koji ćemo mi definitivno razvijati. Dakle, sport i sportski vidovi turizma. Mislim da Makarska ima, rekao bih, idealne uvjete za takvu jednu vrstu turizma, ali što se tiče mlađih kategorija, sami sport je zapravo idealan, jer uči djecu disciplini, uči ih radnim navikama, neke od tih djece će otići kasnije u profesionalni sport, bavi se profesionalnim sportom, ali neke od njih će dalje nastaviti nekim drugim svojim životnim putevima i zato smo mi kao nova gradska vlast definitivno odlučili posvetiti sportu jedno posebno poglavlje u našem političkom programu. Ali ono možda što je još najvažnije, što je na neki način highlight ovog turnira, je da se od ove godine uključili su se i općina Tučepi, tako da se dio turnira odvija i na nogometnim igralištima susjedne općine. Ja vjerujem da će turnir iz godine u godine rast, mi ćemo i dalje to podržavati, ali evo ovom prilikom pozivam i ostale općine, osim Tučepi, naravno tu je i Baška Voda, tu su i Brela, tu su i dole malo južnije Podgora, Gradac. Dakle, to su sve općine Makarske rivijere koje bi se danas, sutra, ako bi turnir stvarno izrastao u jedan veliki event, mogle uključiti u cjelokupnu organizaciju. Makarska je bogata tim i prirodnim i kulturnim znamenitostima. Mi smo oduvijek bili perjanica turizma. Evo, možda bi preporučio, s obzirom da je ovo već 12. godina da se održava turnir, mnogi ljudi su već došli ovdje nekoliko puta, vjerujem da su dosta stvari već vidjeli, ali definitivno plaže su naš nekakav veliki adut, još je uvijek toplo more, još se uvijek svi mogu okupati. Također Osejava, recimo mjesto rekreacije gdje mogu trčati, gdje mogu šetati, gdje mogu otići do plaže Nugal, koja je jedna od najpoznatijih plaža u Europi. Evo jedna nova atrakcija unazad 2 godine koja je postala izuzetno popularna, Skywalk na našem Biokovu, dakle Park prirode Biokovo, Skywalk ili nebeska šetnica, mjesto gdje se mogu stvarno fascinantni horizonti, pogled nevjerovatan, jedna velika atrakcija, definitivno vrijedna posjetiti. A što se tiče tih nekakvih kulturnih ili kulturoloških stvari, definitivno bih predložio
Kotišinu, dakle tamo je sad nedavno uloženo jako puno novaca i to iz europskih fondova, revitalizirana je kulturna baština, to je inače jedan zaseok u podnožju Biokova, tamo je jedan kaštel, ima cijeli prezentacijski centar, ima botanički vrt, tako da definitivno jedna destinacija onako za provest 3-4 sata, možda čak i pola dana, ali evo još jedna zanimljivost sad mi je pala na pamet, možda nekakva novost oko koje mi tek trebamo izgraditi priču, a to je Sveti Petar. Na Svetom Petru imamo jedno iznimno vrijedno nalazište u kojem ćemo u budućnosti sagraditi arheopark, a ta nalazišta nam zapravo govore da je Makarska, evo to je možda jedna novina koja još nije sigurno izašla u medije, pa možda je ekskluziva za vas, Makarska je najstariji kontinuirani grad na Jadranu. Najstariji kontinuirani grad na Jadranu. To su ta sad nalazišta pokazala i mi ćemo kod toga graditi nekakvu povijesnu i turističku priču u budućnosti. Šarenilo dresova i vedri žamor naših malih natjecatelja diljem Makarske izazivali su osmijehe na licima turista koji su uživali ugodnom suncu babljeg ljeta i njegovim blagotvornim zrakama za prijeko potrebni imunitet. Od spomenika turistu i kupaču, Tinu Ujeviću koji je svoje prve retke ispisao u Makarskoj i Svetom Petru s ključem na ulazu u luku, sve je vrvjelo od djece. Između utakmica punili su šljunčane plaže i družili se na otvorenom oko igrališta, zaigrani, raspjevani. Nadglasavanje u navijačkim pjesmama pojačano je u nedjelju sa završnicom praćenom našim kamerama. Vijest kako će njihovi najmiliji kod kuće preko malih ekrana moći pratiti prijenos finala uživo, dodatno je obradovala mališane, trenere i roditelje u pratnji. S dušnim bodrenjem svo vrijeme podupirali su ih najvjerniji navijači, a prve su se za medalje borile djevojčice. Među mladim damama broncu je osvojila Neretva pobjedom nad Splitom, za kojim je bio dostatan jedan gol. Istovjetno kao i igračicama Hajduka u dvoboju s Donatom za zlatno odličje. Tako je prvi mali zmaj za djevojčice otišao u klub nastao spajanjem Ženka Marijan s Hajdukom. Ugovor je potpisan krajem kolovoza i dobili smo HŽNK Hajduk, koji je u samo mjesec dana postojanja u svoju vitrinu pospremio prvi trofej. Dobar posao. Osjećaj je super, borili smo se, dali smo sve od sebe, mi da smo zaslužili. Kako je bilo ovdje u Makarskoj sveukupno, od konkurencije do evo, kupanja u moru i ostaloga? Pa nismo se kupali, ali ono, konkurencija je bila dobra. Cure su stvarno zaslužile, evo, mi smo Hajduk, nedavno postali, ovo je curama prvi pehar pod tim novim imenom i preponosna sam, ne mogu emocije, sad iz mene izlaze i je popularizirao se i to je nama iznimno drago zato što sve više i više djevojaka počeš od ovih malih curica od 6, 5 pa sve do ovih seniorki dolaze i samo kucaju na vrata. E, mi želimo trenirati nogomet, jel možemo i nama je duša na nje velika kad takve neke stvari vidimo. Mi kad smo bili mlađi, malo je drugačije to bilo, ali Bogu hvala, evo, popularizirao se. Bilo je dobro, trudili smo se, konkurencija je bila dosta jaka, mi smo dali se od sebe, ali sreća je bila više na njihovoj strani. Kako evo ga igrati sve više na turnirima za djevojčice, u ligi za djevojčice, kako ti se sve to skupa čini, ima li tog napretka u ženskom nogometu? Pa dosta smo i mi kao klub napredovali, a i cijela liga je isto napredovala, dosta jakih ekipa i svake utakmice treninga napreduje i to će jednog dana biti sve bolje. Sve pohvale organizatorima koji su organizirali ovaj turnir za djevojčice, za pionirke. I dobro je što su tu biti sva četiri dalmatinska kluba koji igraju pionirsku prvu HNL. Kako je to iznutra, kako vam se čini kao profesionalcu ovaj razvoj ženskog nogometa, evo ga već sad i od najmlađih uzrasta? Odlično, ovo je već druga sezona da se igra prva HNL za pionirke i kadetkinje i sve pohvale Hrvatskom nogometnom savezu koji organizira tu ligu, koji u biti pokriva tu ligu i onda je naravno lakše klubovima da organiziraju sve utakmice, gostovanja i sve jer su troškovi svi podmireni. Bilo nam vrlo dobro, očekivali smo da ćemo biti tako treće mjesto. Ali s obzirom da na početku nismo igrali tako dobro, prvu utakmicu izgubili smo 2-1, ali to je bilo dobro. U drugom poluvremenu malo smo se podigli i zabili jedan gol. Druga utakmica od početka samog smo počeli vrlo snažno i nismo dali da nam se pređe centar ni da se zabije jedan gol. Ove djevojčice igraju prvu hrvatsku ovu nogometnu ligu.
imamo finu selekciju pionirki i kadetkinja koje nastupaju u prvoj ligi koja je jedinstvena. Izrazito dobra liga i to je za cure jako, jako dobro da se mogu dalje razvijati. Treniraju vrijedno, rade, imaju 4 puta tjedno treninge, dolaze redovito, vikendom je utakmica. Pa evo, uz malo sreće možemo očekivati dobar plasman ove godine. Hoćete li ići još ovako na turnire izvan ligaškog natjecanja? Pa evo, ovaj turnir je sad uletio u prvenstvenoj stanci jer igra reprezentacija. Naravno, mi se odazovemo na svaki turnir koji dobijemo poziv, koji je, ako nam ne remeti ove prvenstvene planove, ipak prvenstvo je prioritet. Tu se zbrajaju bodovi gdje je bitno, nama je prvenstveni cilj ostanak u ligi i što bolji plasman, ali naravno gdje je god moguće, gdje se možemo sudjelovati, mi sudjelujemo na turnirima. U muškim finalima palo je više golova. Među mlađim dječacima treći je Zadar koji je slavio nad Osijekom s 2:0. Derbi između Dinama i Hajduka završio je s 3:0 za Bile Tiče i još jedan najsjajniji pehar odlazi na Poljud. Ja sam vrlo sretan što smo osvojili ovaj turnir i mislim da sam ja najbolji strijelac i jako me to veseli. Mislim da su momci odigrali stvarno jednu vrlo dobru utakmicu. Mislim da su baš puno željeli tu pobjedu i dali su sve od sebe i eto nagradilo ih je. Mislim da je rezultat na kraju realan, bez obzira što treba čestitati Dinamu na jednoj fair i korektnoj utakmici. Imali su i oni na početku neke svoje šanse, naš ratar je to dobro branio i eto, utakmica se okrenila u našu korist i sretan sam zbog kluba, nas i zbog djece, njima je to velika radost. Što vam se čini, je li ovih, evo ga, što se tiče Makarske, godinu i pol da nije bilo u fizičkom smislu turnira, pa i općenito u nogometu za djecu, je li to ostavilo traga na formi, na želji za natjecanjem, na svemu ostalome? Pa teško je reći, sigurno cjelokupna ta situacija sa tim lockdownom i s tim je ostavila općenito na cijeloj populaciji ovaj trago, je li tako, isto i na djeci. U svakom slučaju nama je, mi smo jedva čekali da počnu turniri, da počnu sportska događanja, treninzi, utakmice i to, tako da jako smo sretni zbog toga i vjerujem da su ove godine zbog nedostatka baš u prošloj godini tog turnira, da su djeca imale jedan dodatni motiv za dokazivanje. Bio sam sretan, bili su bolji ovu tekmu, to priznajem, trudili smo se i jako sam ponosan na svoju momčad i ja sam jako dobro igrao. No, apsolutno, ono što je stvarno, stvarno lijepo, to je da su se ekipe zajedno povezale, dvije koje smo bili ovdje na turniru, da su djeca bodrili jedni druge kroz ova 4 dana, a to je kulminiralo danas ovom predstavom na tribinama koja je stvarno bila fenomenalna, jako pozitivna, jako pohvalna i s jedne i s druge strane. Što se tiče terena i drugog mjesta, ono što trebamo to je čestitati Hajduku na osvojenom prvom mjestu, prikazali su u ovom finalu ipak više od nas. Mi ono što trebamo to je pokazati drugi turnir nešto više i nadamo se osvojiti prvo mjesto. Zanimljivo je da su sve utakmice za medalje završene u čistoj igri, bez izvođenja 11 teraca. Posljednji rasplet u muškoj kategoriji do navršenih 14 godina bio je ovakav. U borbi za treće mjesto Kustošija Zmaj 1:0, a za prvaka Osijek je s 3:1 svladao Rijeku. Dakle, Makarani su broncu poslali u Zagreb, a na moru je, samo malo sjevernije, ostalo srebro, dok je zlato otputovalo u Slavoniju. Ja bih prvo zahvalio svoj ekipi na odličnoj igri. Bilo je ovdje savršeno ova 4 dana. Sretni smo jako što smo osvojili zlato i stvarno super je bilo sve. Ja bih prije svega čestitao ekipi Rijeke na osvojenom drugom mjestu i mislim da smo pružili dobru igru u finalu, da su mogli gledatelji i roditelji uživati, a mojim dečkima bi čestitao na osvojenom prvom mjestu. Mislim da smo od prve utakmice pokazali da smo pravi i ništa, proveli smo tu 4 predivna dana u Makarskoj i ništa, vraćamo se sretni i zadovoljni za Osijek. A super, ali mislim da smo mogli pobijediti, ali dobro, zadovoljan sam i sa drugim mjestom. Kako će se slaviti? Biće, u sobama. Prije svega čestitao bi Osijeku na zasluženu pobjedu u finalu. Gledajući kroz prizmu samog turnira mogu reći da sam zadovoljan sa igrom svojih dječaka u kontinuitetu i igrom koju su prikazali u ovom cjelokupnom turniru. Nažalost, evo kroz finalnu utakmicu skupio se i umor koji je prevladao kroz sve ove utakmice, naporne 7 utakmica u 2 dana, ali evo, međutim, ne možemo ništa zamjeriti na pobjedi Osijeka. Ovaj dio što se tiče, kažem, naših dječaka, možemo biti stvarno zadovoljni i ponosni, pružili su otpor svakoj ekipi i pokazali biti da posjeduju veliku kvalitetu i da su ozbiljna ekipa što se tiče natjecanja na rangu Hrvatske. Turnir je bio jako jak, nije bilo lagano, svi smo umorni jako,
jedva smo spavali skoro i svi smo sad sretni što smo osvojili treće mjesto i sad se svi veselimo. Nakon skoro godine pol prvi turnir, da smo izašli iz Zagreba, veselili smo se tome, prije svega cilj je bio druženje, zabava, rezultat je šlag na tortu, kako bi se reklo, mi smo to i ostvarili. Zahvala čestitku organizatorima Petru Talajiću i škole nogometa NK Zmaj. Vrijeme nas je poslužilo, igrači su uživali, sprijateljili su se, odigrali utakmica i stvarno je na dobro druženje. Lijepa naša, tako je lijepo raspoređena i laureatima s Malog Zmaja 2021. A svi sudionici naigrali su se i bili produktivni. Njih oko 1000 odmjerilo je vještine baratanja bubamarom u točno 100 utakmica, u kojima je dano 348 golova, što je u prosjeku skoro 3,5 pogotka po susretu. Dakle, i statistike potvrđuju da smo imali što vidjeti. Prvo, dobar dan vama i vašoj televiziji. Zadnjih godinu dana smo kontinuirano radili na napredovanju naše omladinske škole. Kada pogledate 2017. godinu od kada smo došli u klub, zatekli smo stanje sa 5 omladinskih kategorija natjecateljski, a sada ih imamo 11, što je znači velik napredak u ove 4 godine. Svakako ne mislimo stati na tome, mislimo nastaviti ulagati u naš klub. Evo, danas smo imali 12. po redu Mali Zmaj, mislim da je protekao super, prekrasan ambijent, vrijeme nas je poslužilo. Zahvalio bi se svim sudionicima i želim sretan povratak svojim kućama. Zahvalio bi se gradu Makarskoj, gospodinu gradonačelniku Zoranu Paunoviću i zamjenici gradonačelnika Antonije Radić Brkan na pomoći vezano za ovaj turnir. Evo, još jedan put se zahvaljujem svima i hvala. Što se tiče naše nogometne škole, ona je međuvremenu još narasla više nego zadnji put što smo se vidjeli. Ovoga trenutka imamo 11 natjecateljskih kategorija u Dalmaciji. Što se tiče sustava u kojem se natječemo, odnosno liga, 4 naše ekipe od mlađih pionira do juniora igraju u prvoj ligi središta Split, dok ostale kategorije igraju u županijskim ligama. Možemo kazati da smo ovoga trenutka najbrojniji u 100-godišnjoj povijesti našeg velikog Zmaja. Što se tiče samih rezultata naših na ovom turniru, izrazito sam zadovoljan, odnosno izrazito smo zadovoljni jer su naši dječaci pokazali izvrstan nogomet, isto tako pojedinci su pokazali da se mogu nositi s najboljima u Hrvatskoj. A od početaka HNTV-a naš turnir i vaša televizija su usko vezani, naša suradnja je zaista na iznimnoj razini. Što se tiče turnira, svi smo ga jedva čekali, i organizacijski i klubovi su htjeli turnir. Čim smo objavili da turnir ide, u roku 3 dana smo zatvorili prijave jer jednostavno interes bio ogroman. Da smo mogli primiti 100 ekipa, mi bi morali nekoga ostaviti van turnira, stvarno je bio interes ogroman. A turnir je specifičan ne samo zbog pandemije, nego zbog toga što smo zaista imali taj uživo prijenos po prvi put. To je ono što je meni bila nekakva ideja od početka turnira, da dođu finalne utakmice na uživo u prijenos. To je nekako izgledalo nemoguća misija, eto, uspjeli smo u tome. Djevojčice smo priključili, ja se nadam, u masovnijem broju na sljedećim turnirima. Imali smo cijeli jednu kategoriju, smo imali sticajem okolnosti, na kraju ispalo jako dobro u Tučepima, gdje se posebno želim zahvaliti Hrvatskom nogometnom klubu Jadran, koji nam je ustupio svoj teren i zaista u onom ambijentu uz more. Djeca su uživala, roditelji su uživali i mislim da smo s tim stvarima ove godine pogodili. To mi smo ove godine organizirali turnir u pandemijskim uvjetima, organizirali smo i testiranje u suradnji s Poliklinikom Makeover iz Splita. Nismo imali tih, vidjet ćemo, nadam se da nije bilo nikakvih problema što se toga tiče, nekakva okupljanja, nismo htjeli organizirati nekakve partije, ono što se kaže, zabave za roditelje, za trenere, izbjegli smo taj dio, a ja vjerujem u 4. mjesec da se će sve ovo riješiti, da će ta pandemija proći, da ćemo u proljeće imati onaj pravi masovni turnir bez ograničenja. Kolege iz Makarskog Zmaja pokazali su nam kako im, i to ne samo Skywalkom, ni nebo nije granica. Skloni smo zato vjerovati u skorašnju realizaciju njihova novoga sna, o nogometnom tjednu. Od ideje do ostvarenja u par koraka, jer i dosad su nam dokazali da sve što žele, to mogu i hoće. Jedva čekamo.